ovako, dakle, državni pedagoški standard to onemogućava. Dakle, u ovim planovima koje imamo za izgradnju, nadogradnju, pa i ovim o kojima smo govorili, o prenamjeni prostora mjesne samouprave, upravo vodeći se prostornim pravilima koje propisuje državni pedagoški standard, ona ne samo da propisuje kvadraturu unutarnjeg prostora, nego i obavezu zelene površine okolo. Tako da u svim budućim planovima nešto što bi bili stanovi, dakle, i također vrtići moraju biti u prizemlju ili najviše na prvom katu. To onemogućuje stambene prostore kao vrtičke kapacitete. Ono na što se možda ovaj upit odnosi je na, imamo samo dva takva primjera starih gradskih vrtića koji su od prije DPS-a, Trnsko i Trtinčica, mislim, ali možemo to provjeriti da ne kažem krivo, gdje je još prije nego što je DPS donesen, a mislim da je donesen 2006. ili 2008. tada je to bilo moguće i ta dva vrtića još uvijek imaju, ali mislim da se to radi o jednom ili dva stambena prostora gdje se još uvijek, dakle, neke vrtičke skupine održavaju. Nama je cilj, rekli smo to puno puta, potpuno poštivanje DPS-a, što nismo mogli izvesti u jednoj godini, ali sigurno ćemo izvesti do kraja mandata, pa onda i takve situacije zapravo riješiti za budućnost.